Dobar dan. Danas ćemo se baviti geopolitikom. Vjerojatno ste već čuli za taj pojam, a možda ste i vidjeli da se taj pojam ovako prikazuje. Svijet kao jedna šahovska ploča na kojoj su države figure. To znači da država vodi svoju unutarnju i vanjsku politiku prema svom geografskom položaju, odnosima sa susjednim državama, pa čak i odnosima sa državama koje nisu susjedne, a imaju interese na tom području. Danas ćemo se baviti jednim takvim pitanjem, istočnim pitanjem. Što je istočno pitanje? Još u srednjem vijeku Osmansko carstvo je osvojilo područje jugoistočne Europe. U narednim stoljećima ono slabi, a u 19. stoljeću balkanske države poput Bugarske, Rumunjske, Srbije, Grčke ostvaruju neovisnost. One pokušavaju istisnuti Osmansko carstvo zbog područja, carstvo pokušava ostati. Rusija pomoću svojih pravoslavnih saveznica pokušava ostvariti izlaz na Sredozemno more, Austro-Ugarska dolazi u susjedstvo pomoću Njemačke i pokušava ostvariti svoj utjecaj. Dakle, cijeli taj splet okolnosti što će biti sa jugoistokom Europe na kraju 19. i početkom 20. stoljeća zove se istočno pitanje. 1912. i 13. izbijaju dva Balkanska rata, tijekom kojeg su balkanske zemlje prvo porazile Osmansko carstvo, a nakon toga se sukobile oko podjele teritorija. A 1914. izbija Prvi svjetski rat, zato se to područje i naziva bure baruta. Danas ćemo analizom nekoliko izvora pokušati malo produbiti shvaćanje istočnog pitanja. Analizirat ćemo 3 izvora, možete im pristupiti preko ovog QR koda, nalaze se u našoj trećoj čitanci. Prvi izvor je osmanski, ova karikatura koja se zove krava Muzara. Na njoj je Osmansko carstvo prikazano kao krava, a narodi Balkana kao ovi likovi pored oko krave. Vidimo da je krava iscrpljena, ispijena, izmučena, a ovi narodi samo uzimaju još i dalje, a jedan osmanski vojnik kaže: dosta ste uzeli, ostavite malo i za gazu. Dakle, Osmansko carstvo tu smatra da je zakinuto, da se nepravedno narodi odnose prema carstvu. Ono je stoljećima skrbilo o tim narodima, hranilo ih, a oni poput nezahvalne djece samo i dalje uzimaju. Karikatura je nastala 1909. godine nakon aneksije, Austro-Ugarske aneksije BiH, i dakle prikazuje tu napetu situaciju na Balkanu u kojoj se Osmansko carstvo smatra ugroženo. Drugi izvor je rumunjski, jedan tekst iz novina nastao na kraju Prvog Balkanskog rata. U njemu autor kaže: konačni poraz Turske neće biti kraj balkanske tragedije, to je izvan svake sumnje. I sasvim je prirodno da će najkritičniji trenutak u razvoju događaja Južnog Dunava biti trenutak kad saveznici budu morali podijeliti ratni plijen. Europa ima moralnu obvezu pokazati najveću snagu kako bi na vrijeme spriječila nadmetanja i borbe koje razaraju balkanski svijet. Dakle, Prvi Balkanski rat je pri kraju, Osmansko carstvo je poraženo i sada balkanske države gledaju kako će podijeliti taj plijen. Među njima postoji neslaganje, to su mlade nacionalne države koje žele širiti svoj teritorij i to najčešće na štetu svojih susjeda. I u tekstu autor poziva Europu da mora posredovati u tom sukobu. Dakle, imamo jedan vanjski utjecaj koji gleda na događaje na području jugoistočne Europe i tu pokušava djelovati kao nekakav posrednik. Treći izvor je također rumunjski, nastao je uoči Drugog Balkanskog rata i u njemu piše: što se Austrije tiče, ona podržava Bugare jer je njezin interes da Srbija ne ojača. Austrija je aneksijom BiH ojačala srpski iredentizam i to je razlog što podržava Bugare. Dakle, uvodi se opet jedna nova perspektiva Austro-Ugarske. Ona je u sukobu sa Srbijom oko BiH i zapravo koristi Bugare, koji također imaju sukob sa Srbijom, da bi ostvarila svoje interese. Dakle, geopolitika, dakle, akteri nisu samo države koje međusobno graniče, nego i nekakvi vanjski utjecaj koji pokušavaju posredno ostvariti svoj utjecaj.
Nakon analize ovih izvora možemo zastati i pokušati sagledati sve što smo čuli. Možete li vi na temelju ovih različitih perspektiva sastaviti nekakvu uravnoteženu sliku istočnog pitanja? Upravo time se bave povjesničari. Pa, koje su to perspektive? Imamo Osmansku perspektivu koja Osmansko carstvo se smatra zakinutim, carstvo se tretira nepravedno. Ono je stoljećima razvijalo narode Balkana i sada je odbačeno poput iskorištene krave muzare. Imamo narode Balkana poput Bugarske, poput Srbije, poput Rumunjske koji pokušavaju ostvariti svoje interese, izgraditi vlastite države i često su pogonjene nacionalizmom koji je ekspanzivan, dakle koji se žele se širiti na područje susjednih država. Također imamo vanjsku perspektivu Austro-Ugarske koja je tu relativno nedavno došla, ali opet ima svoje interese i upliče se u sukobe, pokušava pomoću Bugara poraziti Srbe. Dakle, kod bilo kojeg povijesnog pitanja, a pogotovo geopolitičkog pitanja, imamo vrlo zapletenu situaciju i važno je uključiti što više moguće perspektiva. I na kraju, nakon analize ovih izvora, jedno pitanje za vas. Možete li definirati geopolitiku na primjeru istočnog pitanja? Nije lak zadatak. Svako geopolitičko pitanje je vrlo zamršeno. Potrebno je sagledati širu sliku i sagledati što više moguće perspektiva kako bismo došli do nekakvog uravnoteženog slojevitog objašnjenja. Geopolitika nije stvar prošlosti, ona je itekako prisutna i danas. Možda se i sami možete sjetiti nekih primjera geopolitičkih sukoba na Balkanu, Bliskom istoku i nadam se da će vam ove strategije koje smo danas prošli pomoći u boljem razumijevanju i današnjih geopolitičkih sukoba. Hvala vam na korištenju naših čitanki, nadam se da ćete ih nastaviti koristiti i vidimo se do sljedeće lekcije.